Dobro jutro iz Rijeke. Ba, nećemo vam baš zavrtiti glavu, ali evo dobro će doći nekoliko informacija iz Rijeke. Noć je bila mirna na cijelom riječkom području i malo ćemo presjeći ove informacije o prometu. Jednom dobrom vijesti iz turizma. Naime, u Opatiji se, ispričavam se, Opatiji se očekuje dobra posezona. Naime, u sljedeća dva mjeseca Opatiju će posjetiti 4000 kongresnih gostiju. Hotelijeri kažu rujan protječe izvrsno, takav će biti i listopad. Ono što očekuje dobru posezonu jest i veći broj domaćih gostiju u odnosu na lani. Puno je više domaćih gostiju, znači, u Opatiji nego prošloga ljeta, odnosno jeseni. A što se tiče prometa, naime, grobnička cesta će se zatvoriti to već od sutra na desetak dana od čvorišta Orehovica prema Pašcu do raskrižja sa ulicom Kalina. Naime, obnavljat će se asfaltni sloj, kako kažu u Rijeka prometu, radovi bi trebali potrajati desetak dana. Također i riječka obilaznica bit će zatvorena i to jedan prometni trak od tunela Katarina do nadvožnjaka Kozala u smjeru Škurinja. Vozit će se oko 40, dozvoljeno je voziti se 40 km na sat. Očekuju se velike gužve, prema tome i pojačan oprez vozača na tom dijelu riječke obilaznice. Eto, toliko sa servisnim informacijama za ovo prvo javljanje. Vidimo se za 60 minuta. Javit ćemo se ispred hotela Continental gdje počinje sajam cvijeća Floriana. Dobro jutro, evo, Robi, sve si rekao. Za nekoliko trenutaka, točno 9 sati, otvara se 9. tradicionalna Floriana. Sajam cvijeća, eko, bilje, jesenskih plodova doista preplave ovaj most kod Konta i on i miriši i obiluje mnoštvom boja. A više će nam reći i organizatorica, gospođa Mirjana Brikveg. Dobro jutro. Dobro jutro vama. Iz udruge Idea Lux. Ova je jedna fenomenalna ideja, održala se, znači dobro su primili Riječani. Pa jako dobro. Mi smo prije 9 sezona počeli baš na ovom mjestu i imali smo odmah jednu anketu gdje su Riječani otvorili svoja srca, bili su oduševljeni, tako da smo nastavili i odlučili imati i proljetno izdanje, tako da je ovaj most sve ljepši svaki puta kada dođemo. Prekrasan za Rijeku. Evo, tu na mostu je nekoliko desetaka proizvođača, to su malo obiteljska gospodarstva, ljudi se trude. Odakle su sve došle? Pa evo, iz cijele Hrvatske. Znamo najviše da se proizvodi cvijeće u Zagorskoj, u Međimurskoj, Varaždinskoj županiji. Naravno, imamo i ovdje iz naših, u blizini naših Primorsko-goranske županije, Istarske, iz cijele Hrvatske, bukvalno. Ono što je zanimljivo je da će i cijene biti popularne, odnosno da će svi koji žele kupiti, ali i nešto saznati o cvijeću, moći naučiti. Pa apsolutno, jer ovdje su okupljeni isključivo proizvođači koji znaju sve o bilju, sve o cvijeću i ima ih dovoljno da mogu konkurirati sa cijenama, a građanima to naravno znači veliki izbor i optimalne cijene i naravno uz veliki trud gdje oni svoje znanje prenose svima koji žele urediti svoju okućnicu, vrt, već što imaju. Ovdje će se i predstaviti biljke koje se upravo sada u ovo vrijeme i sade, ili tako? Apsolutno, da. To su sve sorte koje sada kada ih se vani stave, one cijelu zimu cvjetaju, bujaju, a u proljeće opet onda buknu. Tako da je ne samo da imamo ljetnice i onaj prvi dio godine, međutim evo cijele godine da možemo imati i uživati u cvijeću. Evo, osim znači cvijeća, tu su još i neki proizvodi, imamo još neke različite štandove, mi ćemo o tome više u informativnim emisijama, možete samo nabrojati još što mogu vidjeti građani? Pa to su dekorativni uporabni predmeti koji su opet ručni radovi od prirodnih materijala, imamo keramike, terakote, znači i prirodnih sastojaka. Znači cilj nam je i poanta je da su to prirodni proizvodi i vlastita proizvodnja. Evo, gospođo Mirjana, mislim da smo dali onu prvu informaciju dovoljno. Hvala lijepa. Hvala vama. Eto, dođite ispred Konta na tu na most svaki dan od 9 sati ujutro do 19 sati navečer do nedjelje. Toliko iz Rijeke. Srdečni pozdravi.